Umjetnost uistinu ne poznaje granice. Navedeno je još jednom dokazala Zagrebačka galerija Klovićevi dvori, koja je krajem travnja predstavila novu, atraktivnu izložbu u partnerskoj suradnji s Muzejom likovnih umjetnosti u Osijeku te Muzejom Slavonije u Osijeku. Pod nazivom Umjetnost slavonskog plemstva, vrhunska djela europske baštine, sintetiziraju se dosadašnja istraživanja likovne baštine plemičkih obitelji novovjekovnog razdoblja na području istočne Hrvatske. Odabrani su predmeti širokog kulturološkog raspona, od umjetnina i umjetničkog obrta sve do arhivskog gradiva i srodne građe, s naglaskom na djela likovne umjetnosti, slikarstvo, kiparstvo, grafike i arhitekturu. Izložba predstavlja više od 200 izložaka, većinom iz fundusa hrvatskih muzeja, a djelomično i iz privatnih zbirki. Djela likovne umjetnosti neraskidivo su povezana s najznačajnijim plemičkim obiteljima, poput Adamovića, Elca, Pejačevića ili Jankovića Daruvarskog, koje su odigrale važnu ulogu na gospodarskom, političkom i kulturnom planu današnje istočne Hrvatske. Njihove bogate zbirke umjetnina korespondiraju s najkvalitetnijim tadašnjim kolekcijama i postavljaju hrvatsku povijest umjetnosti i kulture u direktan odnos s centrima kulturne i umjetničke produkcije Europe. Istaknimo kako će na izložbi biti najzastupljenije zbirke koje su najtemeljitije istražene, uz nastojanje da se prikaže i poneko djelo iz zbirki kod kojih još uvijek postoje brojne nepoznanice. Izložbeni materijal djelomično je predstavljen kronološki, a djelomično tematski. Odabrana djela posjetiteljima pružaju prigodu upoznavanja vrhunskih ostvarenja likovne umjetnosti u širokom vremenskom rasponu, od baroka do moderne umjetnosti s početka 20. stoljeća. Vrlo je važno naglasiti i različitost tema, od portretistike kao najzastupljenijeg žanra do pejzaža, veduta, mitoloških scena i sakralnog slikarstva, ali i umjetničkih vrsta, slikarstva, grafika, crteža, skulptura i reljefa. Također, kroz muzeografska rješenja zastupljen je i uvid u arhitekturu i građevine poput obiteljskih dvoraca, kurija, kapela i crkvi, kao značajan segment likovnosti na koji su utjecale plemičke obitelji. Zaključimo, ovom se izložbom za široku publiku, kao i stručnjake različitih profila, oblikovao atraktivan prikaz reprezentativne baštine, ali i svakodnevne kulture življenja plemstva. Istovremeno se nedvojbeno valorizirala i njihova uloga u kulturno-povijesnoj i umjetničkoj ostavštini Hrvatske, te značaj i pozicija u europskim umjetničkim i kulturnim dosezima od 18. do gotovo sredine 20. stoljeća. Nema sumnje, pod stručnim vodstvom autorica Jasminke Najcer-Sabljak i Silvije Lučevnjak, uz predan rad kustosica Valentine Galović i Ive Sudec-Andrejs, Galerija Klovićevi dvori izložbom Umjetnost slavonskog plemstva, vrhunska djela europske baštine, ponovno je napravila iskorak prema najvišim svjetskim standardima.